Pa komeša se na političkoj sceni, vidite da se stranke traže svoje mjesto pod suncem sa različitim motivima. Mi socijaldemokrati smo krenuli okupljanje na programu. Sa našim koalicijskim partnerima do sada smo potpisali sporazum, zapravo političku deklaraciju, kojom smo jasno i pregnantno u nekoliko točaka izrazili ono što želimo u ovoj zemlji napraviti, a nismo htjeli, jer smatramo da je to nešto što bi trebalo doći na kraju, nismo htjeli razgovarati ni o kakvim mjestima na listama, o tome ja želim biti premijer, kao što to neke kolege u oporbi izjavljuju, očekujući da će građani reći, ako ti to želiš, evo mi smo ovdje da ti tu želju ispunimo. Dakle, mi smatramo da je potrebno napraviti jedan ozbiljan politički koncept, barem elementarnu skicu vizije ove zemlje, što to možemo napraviti za građane, za ljude, kako promijeniti paradigmu upravljačku u Hrvatskoj. Ja mislim da je to krucijalno pitanje. I zato bi takav jedan savez trebao biti puno širi, ja bih rekao, od onih elementarnih ideoloških utemeljenja, jer ovdje je riječ o borbi za nekakvu novu, drugačiju Hrvatsku. Hrvatska se mora resetirati. Mi smo 30 godina zaglibili u jedan sustav upravljanja. Ljudi su naprosto izgubili povjerenje u temeljne institucije, u demokraciju su izgubili povjerenje. Ljudi doista već prihvaćaju i mire se gotovo rezignirano sa korupcijom u ovoj zemlji, sa nazadovanjem. Mi nemamo ozbiljnih reformi. Mi u ovih 10 godina koliko smo završili pregovore sa Europskom unijom, zapravo 12 ili 13, ne napredimo niti u jednom aspektu. Tako da, bez osvješćivanja toga što je prava misija nas koji smo u politici, sve drugo zapravo nema prevelikog smisla. Te nekakve male, sitne, osobne, prizemne strasti, egotripovi su nešto što je nedostojno i ja to uopće ne želim niti mogu komentirati. Mislite li da je upravo zbog ovog što ste sad nabrojili oporba propustila šansu?